Posjetili smo osnovnu školu Vrh Bosna, koja u svom dvorištu ima zasade voćaka i jedan plastenik. Mi smo željeli da oplemenimo ovaj prostor, a druga stvar, ovdje ima dosta neiskorištenog zemljišta na školskom prostoru i roditelji mogu poprilično dosta naučiti od svojih đaka, a mogu dobiti korisne savjete i u okviru školi. Bavimo se poljoprivredom, to je... Radimo oko vočki, okopavamo nešto kako treba, čistimo travu ili nešto. Ja volim doći ovdje kao i svi ostali učenici osnovne škole Vrh Bosna, pogotovo kada dođe godišnje doba proljeća, radujemo se svi jer znamo da počnemo u plasteniku, da čupamo korov, da okopavamo vočke, pokosimo travu, zatim tu travu stavimo na jedno mjesto. Kada dođemo ovdje s nastavnikom biologije, on nas uči veoma korisnim savjetima koje mi kasnije možemo primijeniti u našem životu. Samo ostaje da čestitamo i nastavnicima i učenicima na ideji, uspjesima i ljubavi prema prirodi, jer samo ta ljubav može biti motivacija za ovaj predani rad.